Dragi prijatelji, stranačke kolege, uvaženi sugrađani, dragi gosti, članovi drugih političkih subjekata. Dobro večer vam želim. Dobro došli na predizborni skup Saveza za bolju budućnost. Ja sam Munir Dumanić, sin Sakiba i Nine, sretno oženjen, otac dvoje skoro odrasle djece i član sam liste Saveza za bolju budućnost. Liste za općinsko vijeće Odžak. Malo sam ljubim. Kakav je Munir u očima ljudi? Čudan u očima čudnih, vrijedan u očima vrijednih, miran u očima mirnih. Ali voli sve što ovaj život čuje. Kažu neki, što ćeš ti Munire u politici? Baš si poludio. Nisam, ali sam možda lud što sam sve ove godine vjerovao onima što su obećavali bolje sutra svima nama, a mi poslijepci vjerovali. Na bolje da se ja bavim politikom nego da se politika bavi sa mnom. Lakše je. Svi obećavaju godinama bolji život, samo da dobiju vlast. Poprave na malo puteve, postave ivičnjake, zamažu na moči, ma to se ne jete narode moje. Nema, nama li trebaju radna mjesta. Vidite li mladost liste Saveza za bolju budućnost? Vidite li mladost na listama koje nisu na vlasti? Malo njih radi, malo njih ima stalni posao. Skoro svi vikendom čekaju da im roditelji daju koju maru za izlazak. A ni roditelji nemaju. Stid je bolan i jednih i drugih. Stid i oca i majke što nemaju, a stid i djece što su na grbači. Evo na našoj listi su tri dobra muzičara, ali kome da sviraju kad je narod dužan i dužan i petlja kraj strane. Nema više državnih firmi, sve su prodate, prostor izjavljaju. Nema pogledanja novih pogona, nema stranog ulaganja, a odnos stranaka na vlasti prema narodu je maćehinski. Hama nema ni dovoljno pameti da napravi ovaj prostor i ljude korisnim. Ponekad se pitam, dokle tako? Koliko još možemo izdržati? A svi želimo istu. Ali uvijek su želje bile jedno, a stvarnost drugo. Za kako bolje sutra je moj Refik, moj rahmetli brat, dao najvrijednije što čovjek ima. To je život. Zdravo. Gdje čovjek samo broži. Moj pješčani sad života proši puno više i nego prije. Već je na mjestima poneki dihtum i izgorio. Nemam više vremena da potpunim. Nemam više vremena da propuštam baš svakog idiota. Želim ovoj mladosti da ostvari svoje planove, da se zaposli, da zasuju porodice, da se osamostale i da na sve to ne čekaju ovolikuje godine koje potrošimo ljušno. Vrtimo se u krug ko mačići kad žele da uhvate svoj red. A svi želimo istu. Zato vas sve još jednom pozdravljam, zahvaljujem se na pažnji i pozivam vas da 7. oktobra izađete na izbore. Svoj glas date onima koji u vašim očima imaju viziju naše bolje sutra. Glasajte za mladost, prosperitet, za bolju budućnost, jer svi želimo isto, bolji, ljepši i bogatiji Odžak. Hvala i sretno.